Proszę to było. Šime, kamo? Šta misliš o politici? Pa baš ništa, baš me to ne zanima jako. To ne zanima. Onako me zanima. Samo da se sjedne stabilno. To je da sjedne malo stiže. No daj čak i tu. Svjež jedan posnedek od zadnje. Roke naprej. Same enega moram zbirati, ne pa zbirati. Sljedeći je, ima sljedeći Sam je, sad ima sljedeći. Noch ein bisschen